svaki lajk moliti, svaki vjeri. Pa kako bi to bilo da mi to ne možemo moliti? To bi značilo da se mi ne možemo boriti protiv neprijatelja koji nas svaki dan napada, kao da si ti si svezan i neprijatelj može napadati. Pa mi moramo moliti te molite zaštite. Moramo. I to legalno, to je dopušteno, to crkva dopušta. Pa kako bi to bilo užasno da mi ne smijemo njemu zapovjediti da nas napusti? U ime Isusovo, zapovjedam ti pod noge Isusu, van! I neću s tobom surađivati, ni ja, ni moja obitelj, van iz kuće. Može čak i u kuću doći, recimo majstori donesu neki predmet, popravljaju nešto. Majstor ode, zlo duh ostane. Van! Odmah ga osjetiš, ako u kući nije red. Ako sam ja, kao otac obitelj, pravi otac, ja ću paziti da ništa iz vana ne uđe u moju kuću. I ako tako pazim, onda ću odmah osjetiti, bit će malo nemira ako je nešto ostalo. Odmah van, u mojoj kući će biti mir Božji. Ako treba, palit ću tamjan i blagosloviti sveti muljan, sve prozore i nadratnike. I svete soli staviti na sva četiri ćoška kuće, pa da se prži onaj koji se treba pržiti. Jedna žena stavila u spavaču sobu sol, a muž je bio strašno, pio je, psovao. Kad je on koračio u spavaču sobu, on se počeo tresti i kaže, šta si to napravio?
govori. Gospodin je pripremio puno milosti današnji dan. Možda su neki malo i tjeskovi, nisu mogli spavati, da je nešto to izašlo na površinu. Ali nek se ne boje, danas će biti puno bolje. I to nekad može biti tako, jedna početna faza, ali obično na duhovnim obnovama, kad se otkrije problem, nađe se korijen, uzrok, svi budu slobodni. U Isusovo ime, ne treba se bojati. Slušali ste, dakle, govor o razlučivanju duhova, kako uzeti vlast, autoritet, to je ono što se danas vrlo malo govori. Bog hoće da mi se ne surađujemo. Isus ne želi ništa učiniti bez nas. Samo zajedno s nama. Kad mi uzmemo vlast, uzmemo autoritet. Sveti Franjo Asiški. Njega poznajete. Ima jedna priča, dakle, kako jedan vuk napadao ljude, seljake, napadao njihovo blago. I oni su se požalili svetom Franju da im pomogne. I što je sveti Franjo napravio? Uzeo je autoritet s križem u ruci u ime Isusa zapovedio vuku da to više ne čini. I vuk se pokajao. On je pregnuo ovako šta. Poslije je odao normalno po kućama, da ništa nije htio seljaci. Oni su mu dali hranu. Dakle, Franjo je nastupao u ime Isusa. Uzeo je vlast, autoritet. Ne u ime svoje i svojom snagom. Tako isto, apostoli molili su u ime Isusa. Liječili, činili čudesa, zgonili đavola u ime Isusa Krista, jer Isus ima svu vlast. Zemaljsku i nebesku, sve je njegovo. I mi, kao kršćani, svi koji smo kršteni, vi koji smo kršteni, možemo činiti velike stvari kad uzmemo autoritet i vlast. Nekad plaćamo. Joj, pa šta ću, pa otko baš meni se dogodi. Treba uzeti autoritet, vlast na neprijatelje. I svatko od vas to može moliti. Ako postoji neko prokletstvo, možda u obitelji, ili razdvijeli nešto, pa to nije nikakva tragedija. Ja to mogu poništiti. U ime Isusa, kad molim, molio sam i sinoć, mnogi su bili oslobođeni, isto može Marica osloboditi, može svatko od vas, tko je kršten, on može osloboditi osobu, vaši bližnji koji su kući, koji imaju takvi problemi. Ali u ime Isusa Krista, umrlog i raspetog, zapovijedan, naređuje duhu da napusti ovu dušu, moga brata, prijatelja i tako dalje. Uzeti vlast. Jedan primjer. U Americi je bio jedan prosjak koji je svaki dan prosio. Nosio je staro odijelo, hranio se iz kandi za otpatke, živio u jednoj kućici na mala garsonjera koji je plaćao 10 dolara na mjesečno. Isto je više, ljudi su ga sažaljevali. I on je to svaki dan prozio tom ulicom, oni su ga znali. I jednog dana nije ga bilo na ulici, svi su ga slučili pa gdje je lamo odnosno pišao. I oni su otišli da vide, odišli su njegovi u toj kući gdje je živio. Našli su ga mrtvoga na svome krevetu, umro od gladi. Izgladnjavosti. Kad sam ja to pričao svoje mamu, mama kaže, jadnik je. Međutim, što se dogodilo poslije? Kad su ga odnijeli na obdukciju, oko njegovog struka našli su 120 tisuća dolara. Taj čovjek mogao je živjeti u najboljem hotelu, mogao je nositi najbolje odijelo, jesti najbolju hranu, ali on to nije činio, nije uzimao. Tako i mi isto kršćani. Mi imamo vlast nad zlim silama, nad prirodom, nad đavolom, nad bolestima, ali mi to ne koristimo isto. Tu vlast daje autoritet. I to je ono što trebamo se osposobiti za ovo, pogotovo u Njemačkoj.
gdje imaju razne religije, islam, budizam i razne sekte, i vi se njima ne možete oduprijeti ako niste uzeli snagu od Isusa, ako niste uzeli delegiranu silu autoritetu. Oni bi se obraćali na kršćanstvo, druge vjere bi se obratile, kad bi vidjeli nas kršćane, da smo snažni, da nastupamo u ime Isusa, da se ne bojimo. Ali ako smo mi bolesni, mi siromašni, mi trpimo, mi žalostni, pa neće se nitko obratiti. Drugi se mogu obratiti samo kad smo mi snažni, zdravi, slobodni, sretni, kad živimo u blagostanju, kad imamo stabilnu obitelj, mi tako možemo promijeniti drugi. Ali ako budemo slomljeni, opterećeni, kao vojnici oni koji su pobjegli iz rata, tako nekad kršćani djeluju, bez snage. Kao da Isus nije živ, kao da Isus nije umro, kao da Isus nije jedini Bog i Gospod. I onda mnogi odlaze u razne sekte i tako dalje. Umjesto da smo po svojoj vjeri uzeli vlast i autoritet u ime Isusa Krista, to možemo učiniti. Onda bi se mnogi vjere obraćali, mnogi vaši prijatelji bi vidjeli razliku. Ali ako nema nikakve razlike između nas, kršćana i muslimana, kod nas psovka, bogopsovka, kod nas predivlje, kod nas svađanje, opraštanje, raspadili su obitelji, ko će se obratiti? Znači niko. Muslimani i druge vjere će se obraćati kad vidi da smo mi drugačiji. Da imamo snagu, jer svijet ide za snagu, braću i sestri. Zašto ste vi mnogi progonjeni? Zato što idete na duhovno obnovu. Jeste progonjeni? Ali vas to ne može pokolebati. Vidite tamo gdje je snaga, gdje je Duh Sveti prisutan. Kad čovjek je dan to osjeti, da je Bog živ, da se čudesa događaju, ti meni možeš pričati što god hoćeš. Ja idem tamo gdje je snaga. Je Isus, ne da je Isus ti prisutan, dakle, na svetim misama, u sakramentima, ali ljudi hoće da se nešto događa, da se nešto doživljava. Jer ako nema ništa, nikakvih znakova, čudesa, ozdravljenja, onda vjera u ljudi slabi. Braćo, sestre, ja znam prije kad sam bio mlađi. Mi smo išli u crkvu, bilo je jako puno mladi u Bosni. Mladića, djevojaka, crkve su bile pune, ali ja nikad ništa nisam doživio na misi. Da je me nešto potaklo, da je svećenik govorio u duhu, da je netko pozdravio, da je netko primio pomazanje, da plaši se silom Božju, da bude nekakva reakcija, da se neki zna Filipa stvarno, možda je to i bilo, ali mi nismo to prepoznavali onda. Ali nismo se mogli ni za što uhvatiti. I mnoge pogreške koje smo mi činili, sigurno bile bi manje i od vas, da smo mi znali kao danas što danas Isus čini i liječi. Ali važno je znati da one rane naše, ono što smo mi doživjeli drugim, što su nas vrijeđali i odbačeni, i traume i šokove, Isus to može izliječiti i danas. Samo On, jedini On, može ozdraviti našu prošlost, naše sjećanje, tako da mi možemo isplivati iz onoga stanja. I kad se pokajemo, kad priznajemo svoju krivicu, kad zazovemo ime Isusovo, On će nas polako obnavljati. Sve što se budemo više družili s Isusom, On će nas mijenjati. A Isus nam dolazi u svetoj misli, u svetoj priči Isusa. Dvoje mladih koji se vole, koji su zajedni, oni su stalno zajedni. I zovu se telefonom, šalju poruke, misli jedno na drugo i tako dalje. Oni postanu kao jedno srce. Tako i mi, kad smo s Isusom, kad se s njime družimo, onda ćemo mi biti kao Isus, ponašati se kao Isus, vodati ovim svijetom s Isusovim karakterom. Kad smo s Isusom. Ali ako nismo s njime, onda mi se ne možemo s njime identificirati. Moramo biti realni.
ljudi koji imaju kućne ljubimice, imaju pse, nedavno u Rimu, naš brat liže blagoslivio kuće, on blagoslivio u korizni, kaže, dođeš u kuću, veliki pas laje iz kuće, ne smije ručno vrati. Mora strata blagoslivio. Uči jak laje iz balkona. I jedan kaže svećenik, jedna me žena zvala dva puta da dođem blagosloviti stan, ja došao, kaže, tamo ona mi dala jedan euro. Čovjek se živi, a ono bude kao život. Dobije lik, promatrajte, čovjeka koji voli pse. Isto se može vidjeti slika. I bilo koji drugu život, s njom se identificira. Ako mi živimo s Isusom, ako stvarno ljubimo Isusa, mi ćemo malo po malo, ne odjedanput, ali vremenom dobit ćemo Isusove karakteristike. Blagost, ljubav, nježnost, mir, Isusu snagu. To je jasno. To moramo znati. Dakle, i ove duhovne oči nas žele potaknuti. Da ne budemo samo kršćani po zakonu. Jer danas kršćani koji žive po zakonu, koji su kršćani, koji su krizmani, koji su sve obavili, pod navodnicima, one progone one katolike koji idu na misu svaki dan, koji se pričešću, koji mole, koji idu na duhovno obnovu, oni progone, a ne bi trebalo tako biti. A Bog nas upravo na to zove. Da ne živimo po zakonu, nego po duhu, po evanđelju. Da uzmemo vlast, da uzmemo sve blago što nam je crkva dala. Jer mnogi od nas su primali po crkvi ono što je padalo sa stola, kao mrvice sa stola kad padaju, pa sad mi uzimamo. Ali mi sad počemo sve uzeti. Ne samo mrvice, nego sve što nam crkva daje. Počemo nadoknati ono što nismo prije znali, a sad nas to poučavaju. To je radi nas, radi naših obitelji. I Isus želi svima nama sve najbolje. Da nam bude super. Već ovdje na zemlji da budemo sveti, da budemo zdravi, slobodni, da imamo mir u srcu, da smo bogati, financijski. Braći i sestre, siromaštvo je loša stvar, a bogatstvo je dobra stvar. Nije grijeh biti bogat, ali grijeh je kad se klanjaš bogatstvu, kad bogatstvo postane Bog. Auto ti treba da možeš posjetiti obitelj, dobro auto. Ali od auta moraš biti daleko i da ti je blizu i da ti je daleko. Isto tako i mobitelj, i televizor, sve, kaže se, divnacije. Treba gledati Boga u svim stvarima. I sve te stvari nam moraju pomoći da se mi približimo Isusu što prije. Da možemo doći na drugu novu, na seminar, na molitvu. A ne da nas to zarobi. To je opasno. Bog ne želi da mi budemo žalostni, da budemo siromašni. Jer Isus je zato došao, da su toga oslobađa. Kao što stoji tamo zapisano kod Mateja, da Isus došao da nam dade svega u izobilju da imamo. I dođite svi, svi vi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. To su Isusove riječi. I postoji jedna rečenica koja je možda jedna od najžalostnijih koju je Isus rekao. A to se odnosi na nas sve. Na što smo pozvali. Žetva je velika, a razlika mala. I pozvali smo biti misionari. Ali ne možemo bez Isusa misionari. Bez darova Duha Svetoga. Bez autoriteta Kristova. Bez ovlasti što nam je dao Isus. Kako je rekao sveti Petar Isusu, evo gospodine, mi smo se odrekli svega, što ćemo mi sad dobiti? A znate čega se Petar odrekao? On je, što je ostavio Petar? Ostavio je podrebu mrežu. A je se i odrekao. A on se odrekao svega. Ostavio podrebu mrežu. Znamo da je Petar
pobjeći kao i uvijek. Ali on imao hrabrost da se pokaja. Tražio od Isusa oproštenje. Isus ga je zagrlio Petra. Tako nas Bog grli u ispovijedi. Mi se u ispovijedi možemo s Bogom zagrliti. Kako je to divno. Da nam Bog oprosti da ništa, kao da nikad ništa nismo zagriješili. I on se neće spominjati naše grijehe, ali ako smo stvarno iskreni, ako to priznamo. A neprijatelj ne da da se ispovjediš kako treba. On ti kaže, pa nemoj to govor, pa to ne treba ni spominjati, pa kao što će misliti u svećanju o tebi, pa ti si dobar u župi, u pastoralnom vijeću, a ti sad to u meni govoriš. Pa ti se trebaš malo to predsvećati. I onda ti promašiš, kažeš, ne nebitne stvari se počneš hvaliti. Ja sam dobra, ja molim, ja postim. Onda kaže svećenik, pa dobro, morat ćemo otići u Vatikan da te prijave da budeš svećenik. Proglasno. On misle da kaže, to, ja sam stvarno gospodin, griješio sam. Jer dokle god se mi kaže, dok opraštamo, dok se ponizujemo, to sve je tu red. Jer mi nismo anđeli, ljudi od krvi i mesa, imamo svoje slabosti, mi smo na putu, braćo i sestre. Mi smo hodočasnici, mi smo ovdje na svijetu u prolazu, došljaci. A bit ovoga hodočaša jest nebo, jest vječnost. Od vječnosti za vječnost. Živimo život u izobilju i ovdje i u nebu, nakon naše smrti. Budući da nemamo puno vremena, još pomolit ćemo se za oslobođenje, jer molimo ono što je gospođa Marica govorila, da ćemo tu u praksi autoritet, ja ću cijeti autoritet, dajem Isusu svu ovlast, da ja mu dam svoju slobodu, da oslobodi sve vas u molitvi svega onoga što nije od njega. Ali ćemo isto tako moliti imunu i crkvu. To neće doći bez vas. Vi morate odrediti se to. Postoje psovači koji odlaze u Međugorje, idu se ispovijeda, pa se onda vraćaju kuću opet. A kad uđe kuću opet, gdje ješi? Zašto? Pa nisu se ovdje rekli, postoje dodobu psovke, koji stanu i znate gdje? Usnjama. Kao što duh pušine stanu i usnjama. Duh alkohola, proklinjanja, ogovaranje i klevete. I zato ga se treba odreći. Evo jedan primjer, jedan čovjek iz katoličkog kraja koji je 20 godina, 30 godina, sad nema dana kad nije psovao. Jer otac, njegov otac je bio psovao. I kad je on umro, taj zloduh je prešao na sina. Jer on je bio slab vjernik, pa se mogao nastaviti. Uvijek je ponavljao iste pomoći. Kaže, ja se ispovedim, ali kaže, ne mogu se ni trudi se pričesti, skoro moram opsovao. Ja sam ga tri puta pitao u ime Isusa Krista i da se odričeš tog duha psovke. On je rekao apsolutno, da napravi životnu ispovijed. I kad sam molio za njega, on je pao pod silom Božjom, inače je bio hrvatski vojnik, koji je jedan od zapovjednika. I taj čovjek se potpuno obratio. Nikad više nije osoba, ni malo psovku. Iako to nije bilo sve gotovo. Ali, braćo i sestre, taj čovjek je tek onda imao osjećaj krivi, progonio ga je. Zašto je vidjelo gospodin? To ga je mučilo. Jer to znači da grijeh uvijek za sobom vuče posljedicu. I godinama je on već u montovnoj zajednici svjedočio pred 3000 ljudi da je bio psovač. Javno se ispovijedao pred masom svijeta tko je on bio, da je bio grešnik.
i da ga Isus zakrije u slobodu. Ponizio se, Bog mi dao ponos zbog toga. Pitam svakog osobno u ime Isusa Krista jer se odriče su to. Odriče. Svi vjera njegov. Odriče. Svega sjaja njegov. Odriče. Svega kraljestva njegov. Odriče. Odriče se u Isusovo ime duha horoskopa. Odriče. Duha crne magije. Odriče. Čara njega. Odriče. Duha spiritizma, okultizma. Odriče. Odriče se u Isusovo presveto ime svakog oblika prazne vjere. Odriče. Duha ogolosti i neopraštanja. Odriče. Duha tlačenja i odbačenosti. Odriče. Duha osjećaja krivnje. Odriče. Svakog zloduka koji je došao iz islama, budizma i hinduizma. Odriče. Odriče se u ime Isusovog duha bioenergije, duha reiki. Odriče. Duha transcendentalne meditacije. Odriče. Duha smrti. Odriče. Duha preljuba. Odriče. Odriče se u Isusovo presveto ime duha grijeha prije braka. Odriče. Duha pobačaja. Odriče. Duha samoubojstva. Odriče. Prisilnih i bludnih misli. Odriče. Odriče se u ime Isusovo duha straha. Odriče. Tjeskobe, boli, patnje, trpljenje. Odriče. Duha žalosti. Odriče. Duha bolesti, išijasa i reume. Odriče. Duha epilepsije i nasljedstva. Odriče. Vjeruješ u Boga Oca Stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. U Isusa Krista našega Gospodina? Vjerujem. U Duha Svetoga Branitelja, Tješitelja Duha Isusa? Vjerujem. Crkvu našu katoličku? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve, njome se dičimo, njome ispovjedamo u Kristu Isusu Gospodinu našu. Amen. Ako ovo budete održavali sada što ste se odrekli i obećali, ja vam u ime Krista obećajem život vječni. A vi sad izvolite. U ime Gospodina Isusa Krista, dvosjekli mačem Duha Sveta, zlatni mačem Isusa Krista, prekidam, poništavam svako prokletstvo i urok, vraćanje, ističanje, magiju, zlo oko, ako je izgovoreno, nabačeno na vaš obitelj, zdravlje, ljepotu, financije, budućnost, na posao, neka sve to bude poništeno u Isusovo presveto i blagoslovljeno ime. Sveti Mihovile, odveži one koji su svezani svojim kopljem, probodi zloduha i baci ih pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. U ime Isusovo, po snazi njegova križa, njegove smrti, zapovjedam duhu gatanju kanju, čaranja, vraćanja, magije, horoskopa, astrologije, duh samoubojstva, pobačaja, smrti, strah, tjeskobe, lažne pobožnosti, hipokrizije, da napuste svaku osobu ovdje u crkvi, njihove obitelji, ovaj prostor, te duhove vežemo ime Kristovo i šaljemo podnožje križa Jeruzalemskoga, da Isus s njima raspolaže. U Isusovo ime, sve vas, koji ste išli vračarima, hođama, magima, oslobađam u ime Isusovo od posljedica toga grijeha i perem u njegovoj presvetoj krvi. Neka svaka osoba uđe u blagoslov, oslobođenje i ozdravljenje. U ime Kristovo poništavam sve crne misle, svaki sotonski pečat, ugovor, svaki zapis, bilo što je izgovoreno, učinjeno protiv vas, vaših obitelji, vašeg potomstva. U ime Gospodina Isusa Krista naređujem zapovjedom duhu neopraštenja, Bogu soku i buljena, duhu bijesa, srčbe, agresije, osvete, nemira, da napuste svaku osobu i da odu pod noge Gospodina Isusa poklonjeno se. U ime Gospodina Isusa Krista, silom Duha Svetoga, zapovjedam, naređujem duhu bioenergije, reiki, duhu transcendentalne meditacije, duhu joge, nevjere, sumnje, duhu epilepsije, da napuste svaku osobu, svaki mozak i da odu pod noge Gospodine Isusa poklonite se. Dođe duše mira, ljubavi i nježnosti. U Isusa, u Isusovo ime. Neka ozdravi ono što je bolestno. Neka se obrate svi oni